Jao ljudi, što mi se sada dogodilo? Ovo su trebale biti najduže kripto vijesti ovaj tjedan. I to sam rekao u videu. I ja sam snimao, pričao, pričao, pričao skoro 20 minuta i onda skužim da nisam upalio kameru. Jao, kakav osjećaj, kakav tupi pogled. Gledam sam sebe i ne mogu vjerovati. Tako da idemo, početka, idemo iz početka. Idemo iz početka ovo snimat sada opet. Uh, ali želim krenuti s nečim drugim. Želim krenuti za dvije, dvije sekunde s ovim, a onda idemo u najduže kripto vijesti uh, ovaj tjedan. Želim da pogledate ovo zelenilo. Želim da pogledate ovo zelenilo i moram se ponavljati. Moram se ponavljati. Moram se ponavljati. Pokažite ovo zelenilo svim stručnjacima koji su vas uvjeravali, koji su vam govorili da pustite Bitcoin da je Bitcoin za vas završena priča, da ne treba ulagati u Bitcoin, da trebate ulagati u neku njihovu šitaru, u neki njihov alt i tako dalje, i koji vam govore da Bitcoin nije važan, da je to samo za velike, jake igrače, da vi tu sebe ne trebate gledati u Bitcoinu, ali oni će vam reći gdje trebate uložiti, jer oni znaju bolje od vas. Recite im da se ostave kripta, da idu na Velebit, na Dinaru, na Papuk, ne znam koja su sve brda ovdje po, po Balkanu, da idu čuvat ovce ili koze ili magarad, da ovo nije za njih. Jer su vas lagali. Evo sad snimam drugi put, sad se čuje policija, hitna je Ali dobro, nećemo prekinuti video. Idemo dalje, neka, neka oni prođu, ovo sam vam ovo stvarno htio reći iskreno. Neka idu čuvat ovce jer su vas lagali jer je Bitcoin kralj, Bitcoin je tata i Bitcoin je broj jedan i što god drugo da vam kažu, lažu vas i samo se žele okoristiti na tom nekom vašem zaljetanju u neke druge projekte. Bitcoin je broj jedan i ja ću ga uvijek ispoštovat makar 20% svojih investicija i neće mi Bitcoin donijeti sad odmah kratkoročno puta sedam ko što donose neki projekti, puta pet i tako dalje ali niti jedan drugi projekt vam neće donijeti puta pet ako Bitcoin ne ode gore, ako Bitcoin ne povuče cijelu kripto zajednicu, cijeli kripto svijet, optimizam, e, navalu novih ljudi unutra. Bitcoin je taj, Bitcoin je lokomotiva, svi drugi su samo vagoni. Mi ovdje pronalazimo vagone, odlično, super, evo baš sam danas gledao ovaj 30. sječnja, sam otkrio Conflux e, 550-560% ste napravili. Ako ste vidjeli taj video u dijelu za članove, ako ste odmah ušli u taj projekt i mnogi drugi su tu. Međutim, ništa od ove kripto svijeta ne bi bilo, ništa od ove kripto zajednice, ništa se ovako ne bi zelenilo da tata, da broj jedan, da bog, da taj koji je lider nije napravio ovo recimo u 24 sata ili ovo u 7 dana i tako dalje. Kužite. E to je ono što ne možete osporiti i kogod vam kaže kad nekog pitate, želim uložiti 100 dolara gdje da stavim, on ti kaže, nemoj Bitcoin. Okrenite se od takvih, takvi vam ne žele dobro. 20 u Bitcoin, a ovih 80 gdje god želiš. Ali opet smo odužili sa uvodom. By the way, i u ovom videu ćemo nekome od vas dati uh, Tangen Wallet, brutalan kripto naučanik, ne stoji ništa na, na, na ovome, na kartici, ne stoji ništa na mobitelu, čisto da znate, ovo je samo za otključavanje uh, kartica, stoji sve na bloku kao na ledgeru, Brutalnu, sigurnost. Ispod 40 dolara dolazi na vašu adresu, bilo gdje u svijetu možete platiti sa Paypalom, možete platiti sa karticom možete platiti sa kriptom, Google Pay, Apple Pay, kako god želite, ako koristite kod teme, preko linka u opisu imate besplatnu poštarinu i 10% popusta, tako da... Nemati novčanik to vam je kao da idete u kockarnicu tako da ljudi sklanjajte sve živo. Idemo mi sad na prvu temu snimanja u toku da se ne bi dogodilo opet ista greška, prva tema će biti Kardano, i Danga Bartelo je dao jednu ludu izjavu i baš mi se sviđa. Kaže pitao sam svoju mamu. Mama, e, koliko si zaradila kardana u zadnjih godinu dana sa stejkanjem? I kaže, mama mi se samo nasmješila i rekla mi je više nego neki novaca što su štedjeli u banci. I zaista je tako. Mijenja se narativ, to je jako dobro. Idemo mi dalje. U sedam dana, ljudi, ne znam da li ste znali da je isprintano 300 milijardi dolara. Fed je znači isprintao... Fed je isprintao 300 milijardi dolara u samo... sedam dana batam se za ovu tablu, a nemam ništa za crtati. Ovo je bilo refleksno. Ispričavam se. Nema, tabla mora ići gore. Ovaj, 300 milijardi dolara su isprintali. Nevjerojatno. Lude stvari se događaju. Međutim, ja ne bi bio toliko licemjer, pa onako samo govorio, vidite, Fed je loš, banke su loše, Amerika je loša, oni printaju, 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 printaju. Jer treba reći podatak, u posljednje 24 sata ljudi, USDT isprintano je novih milijardu komada milijardu komada USDT a isprintano. Što ako se dogodi sutra ako neko dokaže da oni zaista nemaju pokriće za svaki USDT? Što ćemo onda? Što ako to bude najveća kriptokriza u povijesti? Kužite, što ćemo onda ne smijemo mi zapostavljati da ima i u našem dvorištu problema i ja mislim da je to ozbiljan problem, to konstantno printanje uh, USDT-a. Dok recimo evo kad smo već kod stablecoina uh, USDC na broj pet taj koji je najavljivan prošli tjedan kao propast, gotovo lokomotiva koja će povući cijeli kripto u provali, u kraj priče i tako dalje. Evo, USDC oporavio se 0.9998, znači tu je stabilan, jak, tako da sve dolazi na svoje. Idemo mi dalje u, u nove vijesti. Napišite mi o ovim temama u, o kojima pričamo, što mislite u komentar dolje svakako, svaki vaš komentar i ako stavite like na video ulazi u izvlačenje, možete osvojiti, možete osvojiti ovaj novčanik. Međutim, imamo dosta tema pa nećemo puno, puno gubiti uh, vremena, idemo na sljedeću, Ethereum, Ethereum je tema, napokon su došle dobre vijesti i službena potvrda, konačno potvrda iz Ethereuma, Ethereum Shanghai upgrade dogodit će se 12.4. ove godine, 12.4. potvrda, e sada. Ethereum, Cardano i mnogi drugi projekti, kad god su imali ovakve neke velike upgrade, velike vijesti, to se sve prezentiralo kao velike brutalne vijesti i onda se gotovo uvijek pokazalo da je bio pucanju prazno, one more day in office, totalno se ništa nije dogodilo, tako i ovo neću gledat kao nešto spektakularno, dogodit će se 12.4. super, idemo dalje i to je to. Što još pratim? Pratim uh, Pokemon, koji k jure, zašto pratiš Pokemon? E pa znate zašto pratim Pokemon? Pokemon brand, Pokemon je priča koja je bila globalna i je prepoznatljiva. Milijoni, milijoni ljudi znaju što je Pokemon. I sada taj Pokemon ekipa na nekim stranicama za zapošljavanje dali su oglase i traže ljude. Pazite koji profil ljudi njima treba. Blockchain, Web3 i Metaverse. Zašto bi Pokemon zapošljavao ljude za blockchain, web3 i metaverse? znači da Pokemon sprema nešto opako. Kužite? I to je onda nešto što treba ići pod radar i da pratimo, pratimo. A ako bude kakvih novosti, javit ću vam da vidimo da li, smo, da li smo ispred vremena, jer jednostavno, kad vijest postane vijest, onda je gotovo, nas zanimaju vijesti puno prije nego što se dogode. Idemo mi dalje, jedan jako zanimljiv čart, ljudi, i želim ga podijeliti sa vama. Ovako, da li vidite ovo? Pogledajte vi ovo svaki put u posljednjih nekoliko bull ranova. U ovoj sadašnjoj fazi, između dva halvinga, kad se približavamo halvingu, svaki put kad se dogodilo da su se spojila za redom tri mjeseca u zelenom, prva tri mjeseca u zelenom kad su se spojila, nakon toga sve je bila povijest. Da li nas sada čeka, nakon što su se spojila ova tri mjeseca u zelenom, faza u kojoj ćemo moći reći sve iza otišle u povijest? Što vi mislite o ovome? Napišite mi komentar vaše mišljenje, naravno, a mi idemo, idemo dalje na sljedeću temu. Tužba protiv jednog od najvećih kripto youtubera da je promovirao FTX Ben Armstrong ili ti ga Bitboy Crypto upakirali su i njegovo ime u jednu veliku tužbu koja se diže, koja se dignula jedna milijarda dolara. Čovjek traži odštetu i Ben će ih ovdje rastaviti na proste faktore. Onaj ko misli da neće, nek mi se javi ako je spreman, kladit ćemo se, možemo ovjeriti okladu. 20-30 tisuća eura slobodno možemo ovjeriti okladu sa bjanko zadužnicama, naravno kod javnog bilježnika i garantiram vam da ću vas dobiti, da sam 100% u pravu. Ben će ih rasturiti. Ne postoje jedan jedini dokaz da je Ben promovirao mjenjačnicu FTX. Jedan jedini dokaz nigdje nije nikad dijelio link, nigdje nije promovirao, nigdje nije pozivao ljude na naprave nalog, ispratio je priču o FTT tokenu kao što su mnogi ispravili, nije prekršio jedan jedini zakon u svijetu, niti u Americi. Dao je svoje procjena koji svi mi kad nešto procjenjujemo gdje bi moglo ići, ogradio se ljudima, rekao da ništa nije financijski savjet i tako dalje, ali ovaj frajer koji ih tuži je držao svoje novce, svoje kriptovalute na minjačnici FTX, izgubio ko zna koliko miliona, nije, nije htio kupiti ovaj ledger, nije htio kupiti neki volet, bilo koji volet, tangen volet, evo sada bilo što, nego je bio škrt kupit novčanik i onda je propala mjenjašnica i sad su mu svi krivi. Krivi su mu mediji, kriv mu je Ben, kriv mu je ovaj, kriv mu je onaj, kriv mu je YouTube, svi su mu krivi. I će na sudu od Bena 100%, jer ovo ovaj, je ipak Amerika, to nije Balkan, gdje svaki kompleksaš koji ima nešto protiv nekoga može upirit prstom i reći on je prevarant, znači to su samo nesretni ljudi, ljudi tužnih lica koji kad se pogledaju u ogledalo su nesretni i onda su im svi krivi. I onda u Americi kad si takav tužan, nesretan, neostvaren, kad, kad staviš ruku u džep, nemaš ništa, onda tražiš krivca i onda nađeš Bena i kažeš on je kriv. Međutim to je Amerika, Nemaš ti pravo reći da je neko kriv za nešto ako nije. I Ben će ga ovdje uništiti, siguran sam, pratit ćemo kako će se ovo razvijati, bit će jedna prava mala trakavica, sapunica, uništit će ga. Ali idemo mi dalje, idemo na sljedeće teme. Ovo je Pulse Chain. Pulse Chain će biti sljedeća tema, Richard Hart je najavio da su u završnoj fazi, ovo je jako važno. Ja u Hex nisam stavio nikad jedan jedini dolar. Jer je bilo, bilo tu puno onih priča, eh, onih dokaza o nekim transakcijama u ranim fazama gdje su između sebe obitelji, prijatelji eh, dijelili šakom i kapom, poslije dampali svašta je tu bilo i to je nešto što se neće, ne treba skrivati. Respekt svima koji su uzeli lovu na ovome jer tu nema emocija. A ako si u heksu, ako si uzeo lovu, prijatelju. Moj naklon idemo dalje, ovo je surova igra, nema ovdje emocija, nema ljubavi. Ali napravio je posao i onda je sad uvidio koje greške su radili prije, što treba popraviti, kako neke stvari da se naprave bolje i sad idu u Pulse Chain. Novi projekt kažu da će ovo biti korekcija svih njihovih grešaka na svim projektima i da se ovdje mogu očekivati velike stvari. I zato pratimo, pratimo. Čim krenu neke velike vijesti oko pulsa, reći vam što se događa, a onda ću ja procijeniti da li želim staviti jedan jedini dolar ili ću i to izignorirati. Ali treba pratiti situaciju ispod radara. Idemo dalje, Gala Games. Gala Games, da li ste ljudi primijetili uh, vezano za ovu galu, taj izraz uh, kad, kad gledamo o drugim projektima, kad gledamo uh, članke, videa, informacije i tako dalje. Mnogi kripto gaming projekti, ljudi koji ih promovira, ljudi koji njima pričaju, često rabe izraz, to je Nova Gala Games. Nova Gala Games. Da li se ljudi previše razbacuju s tim izrazom kad kažu ovo je Nova Gala Games? Što to znači? Kao neka što se pričalo, ovo je Ethereum Killer ili ovo je novi Ethereum i tako dalje. Na što ljudi pomisle kad neko kaže Nova Gala? Na cijenu možda? Ili na vrhunski projekt, gaming i tako dalje, ili na cijenu i na X koji je napravljen. Da li je a, preoptimistično razbacivati se sa svakim projektom, govoriti to je nova gala, ako se zna da je gala tada u, u dva tjedna napravila 8x. Svaćate? Market cap gala je tada išao, tada, davni godina, kad se to, to je već u kriptu, kad se 24 sata dnevno, onda je godine nešto davni godina, a, da je Market cap sa 500 miliona u dva tjedna išao na preko 5 milijardi. Da li je preoptimistično za svaki projekt govoriti nova gala? sa 500 milijuna na 5 milijardi market cap. Tako da ne bi se ja tako razbacivao s tim izrazima nova gala, novo ono i novo ono. Idemo dalje, nove banke su opet u problemima, to je super, ljudi sve više otvaraju vidike i prebacuju novac u Bitcoin, ovaj puta je First Republic banka u problemu, međutim nju spašavaju mnoge veće banke, tako da su mnoge druge velike banke prikupile 30 milijardi dolara da bi spasili ovu banku. Mm problemi s bankama. Ja sam danas govorio u svom videu za članove kanala, baš sam njima pričao e, prije sat dva vremena o problemu koji sam ja imao sa bankom i kako kripto to sve rješava. Tako da, ovaj ljudi svaćaju, ljudi svaćaju. E da, imamo super anketu. Imamo super anketu ovdje na kanalu. vam pokazati rezultati su mi, rezultati su mi top ljudi. Samo da zoomiram i da vam prebacim ekran. Pitao sam ljude danas na, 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 na kanalu i Zanima me, napišite mi dolje vi u komentar vaše mišljenje o ovoj temi. Pogledajte vi koje je to bilo pitanje. Znači, zanima me vaše mišljenje i znanje o blockchainu i kriptovalutama. Napisat ću neutralno, znači neutralno, jednu tvrdnju, a vi recite što o njoj mislite. Što vi mislite o ovoj tvrdnji? Pi je kriptovaluta. I evo imamo u ovom trenutku, to nije istina, 84% ljudi, to je istina, 16% ljudi. Uh, imate u komentaru dolje svakako stavite svoje mišljenje zanima me vaše mišljenje o ovoj temi jer kroz ovu temu kroz jedno ovakvo jednostavno pitanje uh, ćemo vidjeti u biti kako, kako stojimo sa edukacijom o tome koliko su ljudi informirani, što je blockchain, što su kriptovalute. Nekad se treba vraćati malo i na, na početne korake. Mi smo tu, obrađujemo neke projekte i tako dalje. Međutim, veliki broj ljudi ulazi u ovaj kripto svijet. Veliki broj ljudi tek sad su našli, našli sve ovo i njih će vjerojatno zanimati ova priča. I zato me zanima za početak, dajte, glasajte kasnije na anketi kad završite s ovim videom, a dolje u komentar svakako napišite svoje mišljenje o ovoj temi, naravno isto. Stavite like i ulazite u izvlačenje, naravno, možda osvojite Tange volet. A od ponedjeljka kreće isporuka moje knjige Kripto Istraga. Ako još niste, slobodno link vas čeka dolje u opisu ovog videa. Do nedjelje idu pred u ponedjeljak isporuka u cijeli svijet. Tako da, ko misli da će mu biti potrebna jedna ovakva knjigica sa 47 ključnih točaka na koje sam ja stavljao fokus istražujući sve ove projekte u kriptosvijetu, radeći lijepe profite na svima njima, kako ne pasti u zamke, kako prepoznati dobar projekt, kako ukomponirati sve ovo što pričam zajedno sa ovim kripto istraga ljudi dolazi na vaša vrata, link u opisu za naružbe, a mi se vidimo uskoro već u idućem videu.